Prva verzija Vectre je predstavljena svjetskoj javnosti prije 3 godine. Mi smo se sa modelom Vectre 3D susretali na svim kongresima koje smo posjećivali. Naša je filozofija da nikad ne uvodimo u naše poslovanje i ne nudimo našim klijentima uslugu koja nije temeljito ispitana u svjetskoj praksi na 1000 provjerenih slučajeva. Već prije više od 2 godine bili smo zainteresirani da među prvim svjetskim doktorima uvedemo ovu vrstu usluga. Naš oprezan pristup svemu što nudimo našim klijentima je prevladao, iako smo već 2 godine pratili rad Vectre 3D na svjetskim kongresima. Prema svjetskim iskustvima, usluga Vectre 3D poboljšala je kvalitetu estetske i plastične kirurgije i smanjila je vrijeme koje treba proći između konzultacije i odluke za operativni zahvat. Također je omogućila liječnicima da na konzultacijskom pregledu detektiraju one klijente kojima sam zahvat neće pomoći u poboljšanju kvalitete života. To je ključni argument za podvrgavanje nekom zahvatu, svi ostali motivi nisu dobri. Svjetska iskustva govore u prilog povećanom zadovoljstvu pacijenata i utemeljitijoj pripremi liječnika za svaki pojedini operativni zahvat. Doktori u svjetskoj praksi u operacijskim dvoranama stavljaju na ekran 3D simulaciju koju su ranije dogovorili sa pacijentima, što prije nije bilo moguće.